Pa što se tiče zakona o plaći, ja bih rekla da je to jedna tipična nereforma HDZ-a, da budem sasvim iskrena. Radi se o tome da je to jedna novina u donošenju zakona, kojim se zapravo kaže da se donosi zakon kojim će se sve naknadno odrediti pravilnicima. Mi dakle ne znamo ni koji su realno koeficijenti, koliko će plaći rasti, koliko će biti, odnosno što su pojedini platni razredi, dakle ništa od toga nije definirano. I ja mislim iskreno da je svrha toga da se odgode reforme do iza izbora. Barem do iza izbora kako bi se spriječilo u principu nezadovoljstvo, potencijalno nezadovoljstvo sindikata, jer kao što sam rekla, u ovom zakonu se apsolutno ništa konkretno ne uređuje, nego koeficijenti naknadno će se odrediti pravilnicima, platni razredi naknadno će se odrediti pravilnicima, ocjenjivanje naknadno pravilnicima. U tom smislu zakon zaista ne donosi nikakvu značajnu reformu osim vrlo, vrlo načelnog okvira. A o ovoj reformi konkretno mi pričamo 20 godina. Znači ja se sjećam 2000-ih da se prvi put spomenulo da će se donijeti zakon o plaćama. Mislim da je bila 2005. u pitanju. I dakle od 2005. mi nemamo doslovno iste plaće za ista radna mjesta u javnoj upravi. Jedan potpuni kaos, ja bih rekla, i zapuštenost sustava. I sada zapravo nakon 20 godina, kada je puno ljudi otišlo, primjerice iz javnog u privatni sektor, kada imamo nedostatak ključnih radnika i radnica, recimo u zdravstvu, u sektoru socijalne skrbi, sad se sjetila da se to mora urediti i to tako da će se zapravo urediti nakon izbora. Evo, to je to.